Kupili ste električni auto i pali ste ispod polovice stanja baterije. Kao svježi vozač električnog auta, već ste lagano nervozni i tražite punionicu. Znate li kako se ona uopće koristi? Vožnja električnim autom je jako jednostavna, ali morat ćete usvojiti jednu novu naviku – korištenje punionice. One su još uvijek većinom besplatne, no to ne znači da možete samo stati autom i spojiti kabel. Svaka punionica za električne automobile na sebi ima ovako zalijepljena uputstva. Dakle, ovdje ćete vidjeti ime aplikacije koju možete potražiti za svoj pametni telefon i preko koje možete se naravno spojiti i pustiti punjenje. Ako vam bilo što nije jasno, uvijek možete nazvati besplatni broj telefona koji je isto tako istaknut na punionici. Ako ste se vozili gradom, vidjeli ste više punionica i dosta su različite. Svejedno, na kraju se korištenje svede na isto jer prateći uputstva vrlo brzo možete usvojiti gradivo. Zbunjuju vas različiti kabeli? Vidjeli ste da svakoj punionici postoji nekoliko kablova, oni jedan s drugim nemaju veze. Dakle, svaki priključak izgleda drugačije i niste baš 100% sigurni koji ide u vaš auto. To se jednostavno rješava, dakle otvorite svoju utičnicu, vidite kojeg je oblika. Utaknete utikač i to je to. Jednostavno je nemoguće nešto učiniti krivo zato što je sve vrlo intuitivno i razrađeno do najsitnijeg detalja. Korištenje pametnog telefona najlakši je način kojim ćete upravljati punionicama. Snimite QR kod i sve ide samo od sebe. Ako ste od onih koji to ne žele raditi putem aplikacije ili ste možda u roamingu, i za to ima rješenja. Osim aplikacije na mobitelu, možete se na punionici identificirati i sa RFID karticom. Dakle, ona izgleda ovako i doslovce ju prislonite kako bi se identificirali. Jako je bitna stvar vidjeti ovdje roaming partnere. Dakle, kada stranci dođu u Hrvatsku, najnormalnije se svojim karticama iz inozemstva mogu puniti ovdje, baš kao što i vi možete u inozemstvu. Sad dolazimo do onog zanimljivog dijela. Koji su punjači brzi, a koji spori? Kad ste početnik, siguran sam da želite znati koja je punionica najbrža. To je ona koja je ujedno i najveća. I za kraj, prije nego počnete mjerkati punionice i svoj dan organizirati prema tome, možda je najbolje krenuti s prvim korakom čim sjednete u električni auto. A taj se zove kupnja RFID kartice. Ako se pitate gdje možete nabaviti karticu za punjenje, u T-centru.